Čo pozor tak iznenada. Te smo! Tu na se drži. Mutta ne vihjö niin jo. Ja pola častiš. Pa je kafe zborom na turne. Kako bobuše? Ne, ne. Vidiš, ne vidiš. Ten kurva u što švedski kada vidite pijanca. Vidite alkoholičara pijanca. Jugoslovenska. Če te slušalice palijo, zapneš kak zvuk. Pa je naravno što se sliki. Nikola. Možda bi zapomizate proda. A zimo Gurbovićku z rokami maha. Nekaj za te početno. Ajde bo Jure da slike. Dum brigi da župi ti. Dum Jure brigi da župi. Je, ti boga je tu pandiče brigi. To все хлеб. Вот и вот. Что ще Конго знаю, я знаю Конго. Или же знаю, не знаю Конго. Ти, когда собой идти просто отмахнется, они... Ти, пошел зрапом. Ти. Kje imaš polni? A, imaš sve za samo, kako? Evo, zdaj so dva režiserja prišli. Pomoč. Bye bye. Tega. No, ti so v cilju, vse. Pomočnik režiserja.
Ako možda se pride, kome pojura. Ne znam kada se dune to ubale. Io najkolo tu. Ovo da. Zvone samo moraš malo mahat, to ti reći. Uvijek zvone, uvijek. Zjednati se zjedno. Se Franco vjeu? Valjda se. Ajme njuje mne. Preodrešeni gospodine nadbiskupe, treći put danas stojim pred vama kao upravitelj župa u Kupskoj i Čabranskoj dolini. Pozdravljam vas ovog trenutka u ime naroda župe Plešce i želim vam dobrodošlicu u našu malu, ali lijepu crkvu i ovaj lijepi pitomi kraj što ga nastavaju isto tako pitomi ljudi, gotovo svi vjernici na koje se u ovim nimalo lakim vremenima možete osloniti. Ovdje se vjera živi i proživljavaju vjerska tajstva. Ovdje se sva djeca krštavaju, svi mladenci u crkvi vjenčavaju, a svi umrli crkveno pokapaju. Narod je ovo što živi sa svojom crkvom i svećenikom. Trebalo je vidjeti zanos ovih muškaraca i žena oko obnove i uređenja crkve prošle jeseni. Sami smo je uredili iznutra, a pre 6 godina isto su to učinili izvana. Iduće godine planiramo adaptaciju župnog stana. Župu Plešce čine same Plešce i okolna sela, sve zajedno oko 100 domaćinstava i oko 300 vjernika. I ovdje imamo sreću da naš broj upotpunjavaju braća Slovenci preko Čabranke, čiji mostovi ne čine prepreku nego zbližavaju ova dva naroda, što vjeruju u jednoga Boga i slave ga u crkvi Presvetog Trojstva u Plešcima. Predstavljam vam i naše krizmanike, našu nadu i naše sutra. Anton Štimac, Marija i Marijan Buneta, Vazmenka Malnar, Zoran Pršle, Anita Resman,
Blaž, Irena i Franc Miklić, Siniša Brnčić, Milan Žagar, Jakov Kovač, Dragan Gašparac, Davor Abramović, Antun Janeš, Irena Gec, Andrija Žagar. Ponosni smo na njih, najprije što ih imamo, što su veliki, što su tako predano pripremali se za sakrament Svete potvrde, ali i na život. Ovdje možemo biti sigurni da nas neće ostaviti poslije sakramenta krizme, da neće otići, nego će ostati povezani sa svojom crkvom i svećenikom. Molim vas u ime krizmanika, iako su oni to i pismeno prije učinili, u ime njihovih roditelja i kumova i cijele ove zajednice vjernika, da našim krizmanicima podijelite sakrament potvrde, a njima i svima nama uputite riječ ohrabrenja i poticaja. U ovaj buket cvijeća utkali smo sve naše gostoprimstvo, poštovanje, lijepe želje za dug život, za zdravlje, za uspjeh, posebno u svetoj godini i u poslu oko sinode, čiji teret i sami nosite. Pozdravljam također tajnika Nikolu Ibrića, kolege Ivicu i Matu, pozdravljam krizmanike, kumove i roditelje i sve vas koji su došli da u ovo popodne ili predvečerje proslavimo ovaj događaj koji se u ovoj župi događa svake 4. godine. A vas, gospodine nadbiskupe, molim da počnete današnje slavlje.
One dane reče gospodin Ili, pomaži Elizeja, sina Šapatova, iz Adana Nekole, da proroka namjesto sebe. Ilija ode odande i nađe Elizeja, sina Šapatova, Nekole, pred njim 12 jakova, sami naše poslanika. Ilija apostola Galačanima. Braćo, za slobodu nas Hristo slobodi, držite se dakle i ne dajte se ponovno u jaram ropstva. Doista vi ste, braćo, na slobodu pozvani. Samo neka ta sloboda ne bude izlikom tijelu, nego ljubavlju služite jedni drugima. Da sav je zakon ispunjen u jedinoj riječi u ovoj: ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ako li pak jedni druge grizete i glođete, pazite da jedni druge ne prožderete. Hoću reći, po duhu živite, pa nećete ugađati požudi tijela, jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela. Doista to se jedno drugome protivi, da ne činite što hoćete. Ali ako vas duh vodi, niste pod zakonom. Riječ je Gospodnja. Siđe s neba i uništi, on se okrenu i prepori i odaše u drugo selo. Dok su išli putem, reče mu netko: Zatamanču, samo vrsti i pošao. Reče mu Isus: lisice imaju jažbine, ptice nebeskih gnjezda, a sin čovječi nema ni jedni glavu zaslonio. Drugome nekom reče: pođi za mnom, a on će mu: dopusti mi da prije odem i pokopam oca. Reče mu: pusti, neka mrtvi pokapaju sve mrtve, a ti idi i navješćuj Kraljestvo Božje. I drugi reče: zapravo se Gospodin, pa se obazire natrag, nije prikladan za Kraljestvo Božje. To je riječ Gospodnja. U uvodnoj molitvi u ovoj svetoj misi pročitali smo ove riječi: Bože, svojom si nas milošću posvidio, da budemo djeca svjetla. Ne daj da nas zahvati tmina zablude, već da uvijek budemo obasjani istinom. Vi dobro znate da je Isus obogatio svoju crkvu sa 7 svetih sakramenata. Prvi od tih sakramenata je: u početku bijaše riječ i riječ bijaše kod Boga i Bog bijaše riječ. Sve je po njoj postalo i ništa nije postalo što nije po njoj postalo. Riječ je bila kod Boga i Bog bijaše svjetlo, da obasjava svakoga čovjeka koji dolazi na ovaj svijet. To je svjetlo ne električno, nije to svjetlo kao što je svjetlo vatre što ga mi imamo kod nas,
nego je to svjetlo duše, svjetlo duhovno, koje obasjava svakoga čovjeka. I kaže nam sveti Ivan Evanđelista da je riječ tijelom postala, među svoje je došao, ali ga njegovi ne primiše. A oni koji ga primiše, dade im vlast, dade im mogućnost da postanu djeca Božja. To nam govori sveto Evanđelje po Ivanu o Božjoj riječi. Mi smo dakle svetim sakramentom krštenja dobili oproštenje istočnog grijeha i postali smo dionici Kraljevstva nebeskoga, milosti Božje posvećujuće. Da bismo se malo zorno izrazili, dobili smo pravo da dođemo živjeti s Bogom. I to ne samo poslije smrti, nego već tu na ovome svijetu. Moramo nastojati stoga da nas tama ne obuzme, da nas ne obuzmu zablude, nego da živimo u istini. A Isus sam je nazvao sebe: ja sam istina, ja sam put i ja sam život. I mi kršćani imamo ovu kuću koju nazivamo, kako se zove ovdje? Crkva. A je li to baš prava crkva? Nego, koja je prava crkva? Jesu li te kuće crkva ili je nešto drugo? Crkva smo mi živi ljudi. Živi ljudi, mi smo crkva. Jer crkva znači skup vjernika. Možemo se mi pod likom sabrati ili na cesti ili u kojoj drugoj kući, nego vaši su djedovi i pradjedovi sagradili ovu prostoriju gdje se oni okupljaju u blagdanima i u nedjeljama. I zato je zapravo ova kuća mjesto gdje se okuplja crkva. A crkvu je Isus Krist, Gospodin naš, ustanovio i rekao je svetomu Petru: ti si Petar, stijena, na toj stijeni ja ću sagraditi svoju crkvu i vrata paklena joj neće nauditi. Eto, djeco, mi živimo u toj Kristovoj crkvi. Čitali smo u Svetom Evanđelju da je Isus odlučno pošao u Jeruzalem. A ova crkva naša je zapravo simbol ili znak onoga Jeruzalema kamo je htio poći Gospodin. Samo je on pošao u Jeruzalem kroz jedan kotar koji se zove Samarija. A oni Samaritanci nisu bili složni sa Židovima i sa Judejcima, nego su se oni protivili Židovima. Tako imamo i mi u svijetu mnoge ljude koji nas često puta odvraćaju od toga Božjega Jeruzalema, od te Božje crkve, koji često puta hoće da nam zastiru put, da nam stave koprenu, kako bismo rekli, pred oči, da mi ne poznamo pravi put. Jer pravi put svjetla duhovnoga, to jest Isus Krist sam. Rekao sam drugima, a kažem i vama, da imate vi tu u crkvi 14 slika. Kako se te slike zovu? Ste malo stajali koji puta pred svakom slikom? Ste malo razmišljali što znači taj križni put? Ste mislili koji puta da ćete vi proći sličan put kao što ga je imao Isus? I mi koji puta možda ćemo biti krivo osuđeni. I mi, ako ćemo biti pravi kršćani, trebamo uzeti na sebe svoj križ. Ne mora to biti drveni križ, nego koji puta isto kad ideš u školu i kad u školi ne uspijevaš, i to je križ. I kad ti se neko ruga, i to je križ, kao što su se Isusu rugali. I nekada kada budeš krivo osuđen, i to će biti križ. A nekada možda ćeš pod tim križem pasti, možda se griješiti, i
pogriješiti, jer to je taj pad. I na tom križnom putu je Isus sreo svoju žalosnu majku. A možda ćete vi nekada sresti svojega žalosnoga oca ili svoju majku kod kuće. I ne smijete očajavati. Možda će nekada i vama govoriti otac ili majka, pa sinko, nemoj to prihvatiti, nemoj to činiti, jer to je preteško, to nije za tebe. Možda će ti neko govoriti. A onda ćete vi naći nekoga Cirenca, kao što je Isus našao u 5. postaji onoga Šimona Cirenca koji mu je pomogao nositi križ. I onda u 6. postaji razmatramo kako je sveta Veronika Isusu od znoja i krvi obrisala lice. I Isus je ostavio na onom rupcu svete Veronike svoj lik. I vi se želite fotografirati, šta ne danas. Već čekaju fotografiju tu. A ja sam jedanput pitao djecu i razveseli. Kao što je obogatio ova vaša polja sa zelenilom cvijećem, kao što je obogatio vaš kraj sa tolikim pticama koji vama badava pjevaju da ne morate platiti koncert, tako isto Gospodin Bog je htio da svako od nas bude obogaćen s tim njegovim darovima. I žao mu je ako mi ne znamo koristiti ta velika dobra što nam ih je Bog dao. Jedno je jasno. Vidite, i zato mi trebamo učiti vjeronauk i za svetu potvrdu, a i poslije svete potvrde. Da se obogatimo sa svim svetim sakramentima. Jer svaka župa bi morala nastojati da prima ne samo krštenje i potvrdu, nego bi se morala brinuti svaka župa da se u njezinoj zajednici prima i sakramenat svećeničkog ređenja. Zato smo dužni moliti od Gospodina da nam On dade predvodnike i svećenike koji će nam i propovijedati riječ Božju i koji će nam dijeliti svete sakramente. Vidite, dragi vjernici, vi ste mnogo puta čuli, govorio sam vam kad sam bio s vama, kažem vam i danas, u našoj nadbiskupiji mi bismo trebali imati da se koliko toliko vrši služba Božja kako treba, barem još 40 svećenika. A nemamo ih. I ti svećenici bi trebali doći iz naše, iz vaše sredine. A vi ćete pitati, a kako ćemo do toga doći? Vidite, Isus nam je rekao, molite Gospodara žetve da pošalje poslanike u svoju žetvu. A moramo moliti za one svećenike koji su već zaređeni, jer nekoji su ostali ošamućeni poslije koncila, pa su mislili da su jedino onda slobodni kada ne vrše svoju dužnost, pa su napustili svećenički stalež. To je kako i kada neko misli da je on slobodan kada živi u braku, pa da može ostaviti svoju ženu ili žena svojega muža. I druge zablude, kako nam kaže Sveto pismo danas, koji počinjamo, moramo paziti da se ne pustimo prevariti. Jer nije čovjek slobodan samo kada psuje, nije slobodan kada se upija, nije slobodan kada ljenčari, nego je čovjek osobito slobodan onda kada moli, kada radi, kada je pošten, kada je vjeran i čovjeku i Bogu. Tada je čovjek slobodan. To je sloboda koju nam se oslobodio Krist. A đavol hoće da nas zavara i da nam kaže da smo slobodni jedino onda kada učinimo gluposti. Jer nam jasno. Samo vama imamo traga istine. Eto, braća i sestre, malo se zamislimo na tim riječima. Zato nam i govori u današnjoj poslanici Galačanima sveti Pavao apostol da se držimo slobode kojom nas je oslobodio Krist Gospodin. Da znamo ravnati našim životom. I zato treba činiti pojedine ispite da znamo kako smo mi pripremljeni da vodimo
to kormilo našega života pravim putem. I zato imamo tih 14 slika u crkvi, da se sjetimo te patnje, te boli, pa čak i te smrti, ali da se sjetimo i toga da čovječi život ne svršava samo sa smrću na križu, nego se nastavlja, život se mijenja, a ne oduzima i sa smrću koju ćemo mi dočekati na ovome svijetu. Eto, draga braća i sestre, budimo ohrabreni tom slobodom koju nam nuđa Krist Gospodin. Budimo sretni što smo opečaćeni snagom Duha Svetoga i milošću Božjom posvećujućom, što postajemo svjedoci Kristova života, što smo postali dostojni da širimo kraljevstvo Božje, za koje molimo Oče našu, dođi kraljevstvo Tvoje. A to je kraljevstvo istine, kraljevstvo života, kraljevstvo milosti, kraljevstvo pravde, kraljevstvo ljubavi i kraljevstvo mira. To kraljevstvo trebamo ostvarivati u sebi. Preporučujem vama, dragi potvrđenici, da nastavite sa učenjem vjeronauka. Vi im, kumovi i kume, pomažite. Roditelji, bdijte i nad sobom i nad svojom djecom. Kada je u 8. postaji, kada su došle jeruzalemske žene, pa su plakale nad Isusom koji je nosio svoj križ, Isus im je rekao: nemojte plakati nadamnom, plačite rađe nad sobom i nad svojom djecom. Stoga nastojimo i mi i bdjeti, i ako je potrebito pokoru činiti, i plakati i nad našim grijesima i nad grijesima naše djece. Eto, braćo i sestre, želim da ove misli sačuvate. Želim da svi, i mali i veliki, i stari i mlađi, svakoga dana molite da nam Bog dade dovoljan broj svećenika. I za vašu župu da, ali nam kaže Sveti Otac Papa, nemojmo zaboraviti na one koji su izvan naše župe, izvan naše biskupije, izvan naše domovine. Jer da nisu drugi navještali nama sveto evanđelje, ni mi danas ne bismo bili kršćani. A ako smo primili i kad smo primili taj veliki dar, mi moramo podupirati sveto evanđelje, da i drugi ga upoznaju i o evanđelju žive. A sada, dragi bermanici, ja ću vam postaviti pitanja prije dijeljenja sakramenta svete potvrde. Vi pozorno slušajte i na pitanja lijepo odgovarajte. Poslušajte, dragi bermanici, odričete li se Sotone i svih njegovih djela, svega njegovog zavođenja? Vjerujete li u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jednorođenoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio, bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji se kao i apostolima na dan prvi Duhova sakramentom potvrde danas i vama na poseban način daje? Vjerujete li u Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela, život vječni? Recite sada za mnom, uvedite, to je vjera naša. To je vjera naša. To je vjera Kristove crkve. To je vjera Kristove crkve. Nju ispovjedamo. Njome se dičimo. Kristu Isusu. Gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se, braće i sestre, Bogu Otcu Svemogućemu, da nad ovom svojim posinjenom djecom
koja su na krštenju novorođena na vječni život dobrostima iz Duha Svetoga. Neka vas on utvrdi obiljem svojih darova i svojim pomazanjem suobliči Kristu Sinu Božjemu. Svemogući Bože, Oče Gospodina našega Isusa Krista, ti si ove sluge i službenice svojim nama rodio vodom i Duhom Svetim i od grijehe oslobodio. Pošalji Gospodine na njih Duha Svetoga branitelja, daj im Duha mudrosti i razuma, Duha savjeta i javnosti, Duha znanja i pokornosti. Ispuni Duhom svoga straha po Kristu Gospodinu našemu. Mir tebi Antune, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Davore, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Dragane, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Zorane, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Marijane, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Siniša, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Milane, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Vlaš, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Jakove, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Krance, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Andrija, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Marija, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Anita, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Liljana, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Jožica, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Važlenka, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Smilka, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Irena, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Jasminka, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Pomolimo se, predraga braćo Bogu Otcu Svemogućemu, neka naša molitva bude jednodušna kao što nam je jedna vjera, ufanje i ljubav, što proistječu iz njegova Duha Svetoga. Za ove sluge i službenice Tvoje, koje je ojačio dar Duha Svetoga, da budu u vjeri ukorijenjeni i u ljubavi utvrđeni, te svojim životom svjedoče za Krista Gospodina, molimo te. Za njihove roditelje i kumove, oni jamče za vjeru ovih krizmanika, neka ih riječu i primjerom neprestano potiču da idu Kristovim stopama, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za svetu crkvu Božju, zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Josipom i svim biskupima svijeta, neka se crkva Duhom Svetim sabrana sve do Gospodinova dolaska širi i raste u jedinstvu vjere, ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sav svijet,
da svi ljudi, jer im je jedan stvoritelj i otac, bez ikakvih razlika rasnih i nacionalnih, jedni druge priznaju braćom, te iskrena srca traže kraljevstvo Božje, koje je mir i radost u Duhu Svetome, molimo te. Gospodine, sliši nas. Bože, ti si svojim apostolima dao Duha Svetoga i htio si da ga oni, njihovi nasljednici, predaju ostalim vjernicima. Usliši našu molitvu, ono što je u Palestini, u samim počecima navještanja blage vijesti izvela tvoja dobrota, neka sada ovdje u Plešcima zahvati srca ovih bermanika koji u te vjeruju, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna. Bože, ti vjeruješ, molimo tajstvima, odaj molimo da naša služba bude dostojna ove žrtve, o Kristu, Gospodinu našemu. Da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao nam okruhu Božje krv, te mi zahvali, razvali i date učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoju uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i karač spasenja, i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širok svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom II, našim nadbiskupom Josipom i sveukupnim svećenstvom i sa svim svojim narodom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnošu nadu uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudenici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi. Da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu,
Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom Milu Kristu, Tebi Bogu Otcu Svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskom naukom poučeni, usuđujemo se zapjevati. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i
božanski dar što smo ga primili i primjeli, neka nas oživi da vječnom ljubavlju s tobom povezani donesemo plod koji za uvijek ostaje u Kristu Gospodinu našemu. Evo nas na kraju našeg popodnevnog slavlja. Najprije što je došao među nas i proboravio danas cijeli dan s nama ovdje u ovoj Kupskoj i Čabranskoj dolini. Jutros kad sam vas pozdravljao, zaželio sam da bi se ugodno osjećali cijeli dan. Da li se jeste ili niste, to najbolje vi znadete. Ipak nadam se da ste vidjeli ovu vedru, veselu djecu, da ste vidjeli ovaj raspjevani narod koji vas je tople duše i srca dočekao, koji se skupa s vama i s nama svima radovao. Hvala također gospodinu tajniku Nikoli Imbrišak, hvala kolegama svećenicima, hvala krizmanicima na strpljenju, hvala roditeljima, kumovima i svima vama koji ste danas došli da zajedno proboravimo ovdje ovaj sat i nešto vremena i da proslavimo nedjelju i ovo dijeljenje sakramenta potvrde. Kroz ovaj tjedan mise su ovdje u utorak u 9 sati za pokojnu Anu Ozura, u srijedu je blagdan Svetog Petra i Pavla, misa je ovdje u 10 sati za pokojnog Petra Kovač, u petak koji je ujedno i prvi petak u mjesecu, misa je u 9 sati za pokojnog Antuna Wolf. Danas 8 dana, 3.7. Misa će biti poslije podne u 6 sati, zbog toga što je
danas 8 dana u Gerovu mlada misa velečasnog Emila Svažića koji je upravo čitao ona prva čitanja, mi smo ga već više puta vidjeli, a on je upravo i ovdje s nama. Dakle, danas 8 dana u Gerovu, Gerovskoj crkvi u pola 11. Velečasni Emil slavi svoju prvu ili slavi mladu misu. Pa stoga mi smo probali zakupiti jedan autobus koji je išao iz Čabra, navratio ovdje u Plešce, uzeo ljude koji žele ići na mladu misu, odvezao u Čabar. I poslije podne, negdje oko 1 sat, se vratio istim putem u Plešce i ponovo u Čabar. Išli bi iz Plešci za Gerovo negdje u pola 10. Kroz ovaj tjedan još odnosno par dana, sutra, preko sutra, koji želite ići, javite se. U stvari možete i sada reći. Da li ima sada dovoljno ljudi da mi i Čabar napunimo jedan autobus? Recimo, da li ima tu 30 ljudi koji bi išli u Gerovo na mladu misu? Slobodno recite, dignite ruku. Dobro, recite, bez straha ikakvoga. Da li bi išli na mladu misu ili ne bi, organizirano autobusom? Bi, to u redu. Onda u pola 10 u nedjelju. Da se nešto dogodi, da ne bude od toga ništa, vi ćete na vrijeme znati. Prije srijede ćete znati da slučajno ne može autobus ili da se nešto drugo dogodi. Ako bude sve u redu, onda u nedjelju u pola 10 bi ovdje sjeli u autobus u Gerovo, bili na misiji, vratili se negdje u 1, pola 2 natrag. Znači, ako bi bilo nešto drugo, reći ću vam kroz tjedan. Gospodin s vama. Kada se okupljamo na molitvu, pogotovo u ovakvim okolnostima, čistite od svakoga grijeha, da živite životom milosti, da otvarate vrata svoje duše Isusu Kristu i njegovoj milosti. A vi, bermanici ostali, nastojte često opetovati ove riječi Majci Božjoj: Majko Božja, isprosi nam svetih svećenika. Recimo skupa: Majko Božja, isprosi nam svetih svećenih pozivu. Imamo u nekojim župama u našoj metropoliji, kao na primjer u župi Vrbnik, jedna župa ima 26 živih svojih svećenika. Jedna župa nema niti 2000 duša. A imademo i drugih župa koji imadu po 6, 7 i 8 svećenika. Pa nastojte i vi, braćo i sestre, moliti da i vaša župa ne ostane bez svećeničkih i redovničkih zvanja. To možemo postići molitvom i žrtvom. Idite u miru. Vamos a tierra,
svaki detalj. Samo jezik da je vama. Jesmo greške sme divane. Robin, June, Christy. Stana bene.